kako ste došli na ideju evo, da pokrenete somatske vježbe za odrasle? Pa evo, sustavno, kao što sam spomenula, 20, odnosno više od 20 godina, skoro 30 godina, bavim se tijelom. Bavim se tijelom od osnovne škole, od djetinjstva, što je doseglo visoku stručnu spremu. U svakom slučaju, znači svakodnevno bavljenje tijelom kroz suvremenu plesnu umjetnost. Daljnje istraživanje tijela, što zapravo je suvremeni ples. Somatika kao takva i program koji smo započeli ovdje je izvrstan spoj, odnosno somatika balansira zapravo um i tijelo, što je dapače danas jako bitno, što više, sve više. I drago mi je što imam odaziv polaznica treće životne dobi. I ovdje zapravo one postaju puno mlađe, vidim se na licima i postajemo djeca zajedno. Vrijedi li ona zaista u zdravom tijelu, zdravi duh? Koliko je potreban taj balans? I koliko se vaši polaznici teško odazovu na ovako nešto, zapravo jer znamo da eto, mi se malo sam stari i se neće moći priviknuti, koliko se te nade kad zapravo se upoznaju sa vašim programom? Pa, na ugodno iznenađenje, mislim, u početku naravno što je somatika, odnosno kada pročitaju sa reklame ili sa postera somatika, što je to, to je nešto tek sad uvedeno, ali zapravo to postoji godinama. No možda, evo, kroz rekreaciju i nije toliko poznata. U svakom slučaju, žene mi dolaze zainteresirane, žele čuti, žele vidjeti i kad probaju, ostanu, definitivno. Najbolje nam onda ispred ruku sad malo objasnite što je to. Mislim, sama riječ soma je tijelo. I u ovoj satu rekreacije spajamo, povezujemo, odnosno harmoniziramo i sinhroniziramo um i tijelo, odnosno i naš duhovni i psihički aspekt. Ono što je ključno kod somatike, znači to nisu tipične neke vježbe koje imate možda ako povezujemo, mada možemo povezati i pilates u tome, možemo povezati donekle i jogu u tome. Znači na neki način sve te alternativne zapravo metode, rekli bismo. Jer ostalo što je prepoznatljivo to su sportske vježbe, one klasične sportske vježbe. Za boljitak, prvenstveno je disanje. Tehnika disanja, disanje... ja se moram podsjetiti isto, pravilno disati. Ali čim duboko udahnem i izdahnem barem 3 puta, odmah se osjećam bolje. Prvo je disanje, drugo je dati tijelu težinu. Jer kako smo napeti, kako se stisnemo, kako smo ukočeni, jednostavno to tijelo ovoga ne može funkcionirati. Tako da davanjem težine, davanjem disanja, radimo na... Ajmo reći, ne možemo skroz promijeniti svoje ustaljene obrasce kretanja, ali radimo na promjenama obrazaca kretanja. Tu se najviše povezujemo kako dijete od svog rođenja do prve godine ima sve svoje razvojne faze, bavimo se razvojnim pokretom. Organizacijom, reorganizacijom tijela u prostoru, tijela samog ili tijela u prostoru. Jako je zanimljivo kako bi se reklo da je to jednostavno normalno, ali događa se i možete primijetiti kada promatrate ljude, kada ulaze i izlaze iz tramvaja, jednostavno, ok, oni su i sad moraju ući, moraju izaći. Znači onaj osjećaj prostora, tijelo u prostoru, ljudi oko vas. Puno toga još mi moramo zapravo osvijestiti kod sebe. Da. Ljudi se ponekad malo posumnjaju u tu tehniku i metode disanja, no kad svi znamo da se i kad ide se roditi, daju metode disanja za bolove, za sve. Koliko su vaši polaznici, naši umirovljenici svjesni svoga stresa? Kad znamo da je stres jedan od najvećih problema što se tiče samoga zdravlja.
Tako je, svjesne su, dapače, svjesne su. Ono što isto se događa u toj dobi, ukočenost, artroze, artritisi i svake neke mikrotraume zapravo koje se dogode tijekom života, koje su rehabilitirane ili nisu nažalost rehabilitirane, ali kada vide da im to i godi, ali i naravno donosi promjenu, onda i redovito dolaze. Stvarno, moje polaznice su stvarno redovite, moram reći. Naravno, i somatika, znači, kako u životu ništa nije savršeno, a svi naginjemo, znači od male malenkosti i roditelji, jel, mogu to nazvati i da su djeca ponekad i projekti, i naginjemo toj savršenosti. Znači, moramo se osjećati dobro, zadovoljni, biti sobom i stvari izbalansirati. I to je zapravo, eto, recept svega. Tako i somatika radi. Koliko se zapravo traume, kako bi ja to rekla, nekako zakrždaju u našem tijelu? Koliko je to ne ostaju? I se to može osjetiti na zdravlju? Naravno se reflektira na zdravlju, mislim, ono što osvijestimo ili ono što ne osvijestimo, a dosta toga zapravo ne osvijestimo. Mislim, ja bih danas se usudila reći i sama sam išla na psihoterapiju, rekla bih, ljudi, to vam je danas higijena. Tako da radite na svojoj higijeni. Znači, nije samo da se otuširate, nije samo da pazite što jedete. Ovoga, naravno, tu postoji ti hormonalni isto poremećaj na kojima se mora isto raditi. Ali odite na terapije ovoga. Ponekad se samo prisjetite, tu smo, udahnimo, zapravo, nije se žurimo. Tako je, upravo to. Da, primijetiti koliko. I ako žurimo 5 koraka unazad, uvijek je dobro vratiti se 2 koraka unazad, sagledati, promisliti. Evo. Kako se na vašim polaznicima vidi to jedno olakšanje? Jesi su ili iznenađeni zapravo kad izađu odavde? I s obzirom da svako od nas vodi drugačije život, svako ima svoje muke i pute i sreće, koliko je zapravo individualno se treba spojiti kao jedna grupa? Da li je individualno na svakome ili svako može polako po svom tijelu raditi? Naravno, ovo drugo, svako radi do onog stupnja koliko može. Primjećuje se u grupi, naravno, i kognitivne, jel, sposobnosti, psihomotoričke sposobnosti, ali stvar je samo sljedeća, da somatska praksa, jel, nije invazivna metoda. I ja kao voditelj sa puno iskustva moram promatrati i prilagoditi se svojoj skupini. Da, radim možda sa mlađima, možda bi malo i, neću reći povukla više, ali bi možda i metodski prije, brže. Olakšanje, osjećaju olakšanje i osjećaju lakoću. Zapravo im je jako, nevjerojatno im je, ali svakodnevno kako to prakticiraju im je sve jasnije, kako je zapravo manje više. Kako zapravo samo davanjem težina tijela i uspostavom, znači tom harmonizacijom, sinhronizacijom uma i tijela, ovoga dobivaju, a vrlo je jednostavan recept. Krećemo se sporo, to je bitno, krećemo se sporo zbog te reorganizacije tijela i ne bavimo se da li je to ispravno, neispravno, nego aktivnim slušanjem, naravno promatranjem i verbalnom, jel, i fizičkom demonstracijom, one rade taj zadatak. Jer ponekad imam povratnu informaciju, joj, dajte me pogledajte, dajte me ispravite. Nije stvar u tome da li ste ispravno, neispravno, nego samo prema osjećaju. Jel, prema osjećaju. U zadnje vrijeme smo svjedoci na ovim studijima, jer smo upoznati odavno da sam naš um može nas napraviti bolesnima, zdravstveno. Da li nas onda može naš um ozdraviti? Tako je. I pitanje je samo, ali moramo doći do toga, pitanje je samo odluke. To je to, odluka. Jel, ako razvlačimo ovoga, eto, možemo razvlačiti cijeli život. Zapravo trebamo upoznati sebe. Tako je. Vaši polaznici postavili neke predispozicije koje trebaju imati ili je svatko dobrodošao? Svatko je dobrodošao, nikakvo predznanje ne mora imati. Ako imaju potrebu, mogu na internetu pročitati još više o tome, pogledati i videa. Znači, moram naglasiti da jedna zapravo tehnika je taj Bartenje Fundamentals, koji je u Bok Labanu, Rudolfu Labanu i njegovoj analizi pokreta.
To je nešto novo, to je nešto moderno, zapravo to je postoji još od davne drevne Kine i budizma i ostalih nacija. Pa bih ja rekla, ali to je nekako novo u Hrvatskoj. Postoji li možda neka stigma još kod nas prema svemu tome, kao mi to nismo znali, nismo nikad čuli za to, pa mi ne vjerujemo? Pa mislim, uvijek postoji, uvijek će postojati grupacija ljudi koja će usko vjerovati doktorima i konvencionalnoj medicini, ali naravno postoji i ona skupina ljudi koja se otvara svoje umove prema alternativnom. Kako se osjećaš, tako izračiš? Gospođo Nina, kako vam uspijeva stalno otkrivati neke nove ideje za umirovljenike, je li ih teško privući? Prije par godine je bilo svega, svakih programa tu, na mjesečnoj bazi je bilo, ali zbog korone sve situacije, nažalost, to je stalo, malo smo stagnirali, ali sad se polagano uvodimo i ne samo za starije, nego i za mlade i za djecu i se ponovno centar cvijeta kako treba i nadam se da će 9. mjeseca još više, jer tako se radi, mi radimo kak i školska godina radi tamo. Ja sam sigurna da hoće, posle svake kiše dođe sunce, kako kažu, možda bi trebalo spojiti i starije i mlađe pa da nauče nešto jedni drugih. Imam i taj program. Da, imate možda nešto što nam novo dolazi, možda nam malo osnovan smiješnjima? Pa evo, kako sam došla na ideju za somatske, pa... Kako sam tu, ja sam zapravo i u marketingu i malo smo gledali šta bi mogli privući i tu generaciju, jer stvarno su, većina mi je za djecu. I onda ajmo vidjeti, moja mama je penzioner, pa ajmo vidjeti šta bi mogli na taj način pomoći i toj populaciji da se više druži s ljudima jer su svi zatvorili. I pukim slučajem, ne znam kako, došla sam do Nataše. I eto, tako da suradnja već traje još malo pa godinu dana. Svaka vam čast, zaista ste i prepoznali samu potrebu. Mi imamo više od 80% umirovljenika koji su nalazili se u teškim situacijama, pogotovo korona njih utjecala i tekako, mislim, najteže. Nekako imamo osjećaj da ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu, za umirovljenike koji bi tek sad trebali početi živjeti jer su napravili sve svoje što su trebali bi sebi dati vremena. U Hrvatskoj se to malo čini da ipak nema ništa za njih, samo ponekad čekaju šta će se dogoditi, šta da radim, ja sam stara, sam smetan. Zapravo, koliko su ove vježbe važne za njihovo mentalno zdravlje, kad pogledamo, mi smo u Europskoj uniji prvi na ljestvici što se tiče samoubojstva? Pa nije samo za tu populaciju, za sve, jer praktički, evo gledam sa sebe, imam 43 godine, priznaću, ne povezujemo um i tijelo zajedno i stres nas sve bija, pogotovo starije koji, nažalost, taj radni vijek kako su radili, evo, doslovno ću reći, ubije nas taj radni vijek i onda došlo doba da uživamo. Ali problem je u tome što popularizacija rekreacije većinom je za mlađe osobe i puno su agresivne. Ja više za to nisam, a kamoli osobe koje su iznad 65, pogotovo ako ih nešto boli. Tako da je ova vježba idealna, nije agresivna, što je većinom kad me zovu i ispituju o čemu se radi, kažem da nije agresivna, oduševljene su. Dođu, probaju, ako im se svidi taj sat, upisuju se većinom odmah. Sve više potrebe i za mentalnim zdravljem, vidimo u zadnje vrijeme smo svjedoci svakakvih situacija, ljudi se sve više zatvaraju sami u sebe, možda malo više mislimo na tijelo nego na um, koliko je zapravo potrebno da se izdignemo u glavu da bi mogli što bolje živjeti? To je veliki rad na sebi, jer ne mrmo glava i tijelo ne funkcionira posebno. Zato su ove vježbe idealne, jer Nataša nauči kako disati pravilno, kako ne mora se sve savršeno napraviti, ali važno da se pokrene, kako se kaže. Da nismo, ajmo reći onako, zakržljali, jer treba um i tijelo treba redovito funkcionirati. Ili učenjem, ili vježbanjem. Koliko polaznika imate? Pa, ovo su male grupe. Male su grupe, znači od 11-12, 5 ih je u grupi, ali ako bude zainteresiranih, a nadamo se da bude, otvorit ćemo još jednu grupu ranije, sat vremena ranije. Ja sam sigurna da će biti, kao što smo čuli, predispozicija ne treba, nikakvih, svi su dobrodošli. Stvaraju li se neka nova prijateljstva?
Eto, s moje strane, evo, gospođa koja dolazi, viđam ju u parkiću, ima psa, pa onda smo se povezale na takav način. Sad ne znam međusobno da li imaju, ali se dobro slažu, barem koliko mi Nataša rekla. I to, nova poznanstva, drugačije je to kad neko ko te neku ruku prisili da budete zajedno, na kraju to bude jedno zadovoljstvo, jedna drugo se, koliko sam shvatila, pomažu. Bodre se, čak mi da se od njih dvije, tri su prijateljice pa se zovu, tako da stvarno ono, mala, zato je mala grupa. Mala grupa da bude to ove, da se može voditeljica posvetiti svakoj posao. Što, čemu se najviše iznenadio? Što ti najviše iznenadilo u ovim vježbama? Prvo opće sami naziv, šta je to? Nisu opće mogli povezati teoriju sa praksom. U početku nekima je bilo teže malo, pa neki su se vratile i tako, nažalost, eto, to je, zadržavamo ih pet u grupi, ali to je tako vrijeme i korone i prehlada i svega, pa onda se vrate, pa dođu, ali... Je li teže ponekad ozdraviti um nego tijelo? Zavisi. Događalo su se čuda preko uma ili nekim, kako bi rekla, ja sam čula jednu priču, gdje je žena čula preko telefona nešto, jednostavno kliknulo je nešto u glavi i tijelo je počelo se podizati na razinu koju bi trebalo biti. Znači da bude zdravije. Tako da um je nešto i tijelo. Naravno, neki balans. Sigurno sam da ste sretni kada vidite svoje polaznike i sami njih sretnima. Da. Hvala vam lijepo na tome, a sad ćemo malo ćete nam pokazati vaše vježbe. Podignemo malo jednu nogu, čisto, i opustimo u pod, znači da nam je postala stopala u širini kukova. Zatim imamo osjećaj podizanja pupka na gore, trbuha na gore i pupak u leđa i osjećaj nam je, odnosno imaginacija, kao vodoskok. Tako i straga, želimo opustiti sakralni dio zdjelice, opuštamo ga na dolje kao vodopad. Zatim širimo leđa, lopatice i izdužujemo vratni dio kralježnice. Ovaj jedan pramen kose kao dodatak, nastavak kralježnice prema plafonu, te naprijed osjećaj kao da vodopad se slijeva niz lice, prsnu kost i ponovo se vraćamo u centar. To nam je postala tijelo. Vježba disanja. Položimo tijelo, odnosno dlan, na trbuh i udahom kroz nos udišemo i guramo u dlan, te kroz zube i kroz usta izdišemo i istišćemo zrak iz trbušne šupljine. Na četiri. Potom, to isto možemo kada položimo dlanove straga na slavinski dio, kralježnice i na sakrum, također udahnemo kroz nos i dižemo kroz usta, punimo, guramo dlanove. Potom se poigramo gdje je zapravo najveća napetost tjeskopa, jel, ovdje u području prsne kosti, također četiri puta, zatim između lopatica, širimo se u području rebara, širimo se u stranu, te imamo povezanost disanja kroz pod, do plafona i izdaha u pod. Sve se može ponoviti tako da paralelno držimo dlanove, odnosno dišemo paralelno, istovremeno punimo prostor ili dimenziju dubine, dimenziju širine i dimenziju visine. Idemo na pod. Kao što sam rekla, potrebno je tijelu dati težinu. Pa sa polaznicima prolazim od glave, raznih dijelova tijela, skroz do vrhova nožnih prstiju.
kada uskladimo i kada potvrdimo da su dale cijelu težinu tijela, počinjemo iz lokomotornog sustava, odnosno iz zglobova, pomicati ruku koja klizi po tijelu, ruka koja je izolirana iz ostalog dijela tijela, vođena iz zglobova prvo lakta, pa potom udalj iz prstiju. To isto radimo i iz noge. Znači, kuk je opušten, zdjelica je opuštena, donji ekstremiteti su opušteni i vodimo pokret iz koljena i iz palca. Koljeno, palac. Ponovimo nekoliko puta i naravno radimo i drugu stranu. Potom imamo centralno i periferno disanje. Jel, imamo ovaj položaj ili takozvana morska zvijezda ili figura X se uvelike koristi. Znači udahnemo, idemo udar i izdahnemo, povezujemo se sa svih šest poveznica unutar tijela, ili u stranu. Ili mijenjamo, imamo strana. I, op, i druga. I otvara. Dragi naši umirovljenici i umirovljenice, dođite nam u Centar za kulturu i informacije Maksimir u Švarcovu 18, srijedom i petkom s početkom u 11 sati.